Bog svima i dobrodošli u Reci Peci kuhinju. Danas radimo mramorni kuglov. Primijetila sam da vam do sad nisam ponudila baš nijedan recept za kuglov, a to je nešto toliko osnovno i nešto svakodnevno što stvarno često radim kod sebe u kuhinji, pa evo, idemo to promijeniti. Mramorni kuglov je danas na redu. Kuglov se inače može napraviti na više različitih načina, naravno može biti jako komplicirano, može biti malo komplicirano, a može biti potpuno jednostavno, kao što je ovaj mramorni. Znači, jedna osnovna verzija. Za ovaj recept, znači, treba nam samo nekoliko jaja, nešto brašna, šećera, ulja, da ne nabrajamo sad reći sve namirnice, sve ću vam napisati dolje u opisu videa. I ono što je možda najzanimljivije i najlakše evo vama, pogotovo vi koji ste možda početnici u kuhanju, ne treba vam vaga za ovaj recept, sve se može izmjeriti na čaše. Mjera je znači čaša od 200 ml, a ako nemate čašu od 200 ml ili imate samo onu recimo od jogurta u koju obično stane 180 g, a onda sve izmjerite na nju. Kad radimo recepte sa mjerama u čašama, bitno vam je da su omjeri svi isti. Znači sve mjerite na istu čašu i nećete jako puno pogriješiti. Za početak idemo razdvojiti bjelanjke i žumanjke, vidjet ćete uskoro zašto. Znači trebaju nam 4 cijela jaja i slijedom toga 4 bjelanjka, 4 žumanjka. I sada kada smo razdvojili, bjelanjke ćemo posebno umutiti u čvrsti snijeg, a žumanjke ćemo miksati sa svim ostalim namirnicama. Za ostatak smjese, znači miksamo prvo žumanjke kojima odmah dodamo svu količinu šećera, jednu vrećicu vanilin šećera, pa promiksamo dok ne postane masa onako svjetlo žuta. I sada na izmjence ćemo dodavati sve ostale namirnice. Znači uvijek u ovom koraku, prvo dodamo masnoću, u ovom slučaju to je suncokretovo ulje. Nastavimo miksati i onda naravno u malim razmacima dodajemo i kiselo vrhnje, brašno, prašak za pecivo. I na kraju ćemo dobiti smjesu u koju ćemo umiješati bjelanjke. I naravno laganim sada kretnjama samo umješamo snijeg od bjelanjaka, jer ova masa od žumanjaka, brašna i svih ostalih namirnica, vidite i sami da je prilično gusta. Ali evo sad sa ovim umješavanjem bjelanjaka postići ćemo to da masa postane baš onako fino glatka i polutekuća kakva treba biti. I sada kada smo to sve lijepo spojili, treba nam još jedna posuda. Moramo podijeliti ovu dobivenu biskvitnu smjesu na dva jednaka dijela. Znam da vas koji ste možda perfekcionisti, mučit će ovaj dio, što ne možete podijeliti baš na dva potpuno ista dijela, ako to baš želite, onda se lijepo stavite na vagu pa se izvažite. Evo, ja to uvijek radim ovako od oka, zato što stvarno nije bitno da sad do gram bude potpuno ista smjesa jedna i druga, zato što u konačnici radimo mramorni kuglov, znači šareni, pa sad nema veze ako ovih smeđih šara bude malo više u odnosu na ove žute. To mislim da bi to bilo ok. I sada u ovaj jedan dio moramo dodati kakao. Znači uzmite si jedno cjedilo, sito, čisto kako biste kakao ljepše ovako, bez grudica mogao umiješati unutra. Znači moramo dobiti smeđu smjesu. I sada ručno, lijepo laganim pokretima kuhače, promiješati i spojiti. Evo ga. I jedna i druga smjesa su nam spremne i vrijeme je da to sve lijepo spojimo, naravno u kalup za kuglov. E sad, kalup, ako imate metalni kalup za kuglov, onda ćete ga morati jako dobro namastiti, sa debelim slojem maslaca premazati i posipati se jako puno brašna jer će se inače jako zalijepiti. A ako imate silikonski kalup, njega nije potrebno mastiti, nego samo znači, onako oplahnuti sa hladnom vodom i neće se ništa zalijepiti iza njega. Barem se nadamo. Vidjet ćemo kako bude gotovo, će se moći istresti iz ovoga. I idemo mi to sada lijepo spojiti. Prije nego što krenete slagati masu u kalup za kuglov, sjetite se pećnicu upaliti. Ona se mora zagrijati na 180 stupnjeva kako bi bila spremna čim ovo složimo da stavimo na pečenje. S obzirom da imamo dvije različite smjese, mogli biste sada ovo, ako ste malo spretni, sve skupa ovako u isto vrijeme ulijevati, ali meni je to malo teže i teško je baratati sa dvije posude u isto vrijeme, pa ću ja to napraviti na izmjence, malo žute smjese, malo smeđe smjese, sve sa ovim žlicama. Znači stavimo malo žute, pa malo smeđe.
Evo, reći ću vam još i to da je najpoznatiji od svih kuglofa, barem evo kod nas u Europi, je carski kuglof. Znači kuglof koji je bila omiljena poslastica, naravno, cara Franje Austrijskog. Navodno, car jeste stvarno volio onako dobro pojesti, ali volio je jednostavne stvari. Znači, ne sad neke slastice sa hrpom kreme, nego ono, što jednostavnije, to bolje. I upravo mu je navodno kuglof bio jedna od omiljenih slastica, pa tako postoji u Beču, u Austriji. I dan danas kuglof koji se zove carski kuglof, evo upravo po njemu. I to vam je kuglof jako sličan ovome, bez kvasca, žuta smjesa, znači nije ovako šareni kao ovaj moj danas. I u njega vam još idu i grožđice, suho grožđe. Tako da evo, možete vi od ove smjese napraviti možda i carski kuglof. Jednostavno, nemojte miješati kakao u ovaj jedan dio, nego u kompletno žuto biskvitno tijesto samo stavite grožđice i dobit ćete carski. S ovim ćemo ovako završiti. I šta ćemo sad napraviti? Sada ćemo sa jednom žlicom. Jednostavno ovako lagano samo proći kroz cijelu ovu smjesu, ne prejako jer ne želimo da se one potpuno spoje, nego čisto kako bismo dobili malo jači onako taj mramorni efekt, jer na kraju krajeva rekli smo radimo mramorni kuglof. I još samo jedna mala stvarčica, nije to sad toliko bitno, možda možete i bez toga. Dobro je prije pečenja kalup obrisati sa strane, znači ako ste ga ovako upackali kao ja dok ste stavljali smjesu unutra, volim obricati ove rubove, zato što vam to onako pogori u pečnici. Kažem, možete i ne morate bez toga, ali evo, bit će onako nekako urednije i neće se jako osjetiti nagoreni dijelovi evo sa strana. To je to. Kuglof se peče, kako sam već ranije rekla, na 180 stupnjeva, znači pečnica mora biti zagrijana, najmanje 45 minuta. Znači ovo je onako prilično debela smjesa tog biskvita i stvarno mu treba dosta. Znači nemojte ga ni pokušati vaditi prije 45 minuta, a nakon toga svakako izvadite, uzmite jednu čačkalicu, zabodite je skroz do dna. Ako vam čačkalica nije dovoljna, uzmite štapić od ražnjića i ako štapić izađe suh, znači da nam je kuglof gotov. Idemo ga ispeći. Da vidimo, evo ga, nakon 45 minuta, da vidimo kako se ovaj naš kuglof ispekao. Lijepo se dignulo, to već vidimo ovako na prvu. Idemo provjeriti da li je pečen od ispod, znači sa štapićem drvenim skroz do dolje. Čisto, znači da je biskvit lijepo pečen kroz sve slojeve. Prije nego što ga izvadimo, moramo sačekati barem jedno 10 do 15 minuta da se biskvit prohladi ovako u ovome kalupu i tek onda ćemo ga ići izvrnuti da vidimo kakav je sa one svoje prave kuglofaste strane. I došao je trenutak istine, idemo mi probati iskrenuti ovaj kuglof iz kalupa, znači prohladio se, stajao mi je čak malo više od 15 minuta, ja sam u međuvremenu pozavršavala i kuhala ručak. Idemo mi njega prebaciti. Znači jedan veći tanjur na koji kuglof može stati, prebaciti ovako na vrh i samo ga izokrenuti. To vam je najlakši način. I sada polako i malo po malo odlijepiti kuglof od kalupa. Znači sa ovim silikonskim kalupima malo je teže izvaditi kuglof iz kalupa nego iz onog metalnog. Jer metalni, s obzirom kad se namasti i povraši, kuglof samo onako sklizne iz njega. E sa ovoga ga baš morate onako odlijepiti malo pomalo i budite pažljivi pri tome kako ne bismo strgali, znači, unutrašnji dio. Znači idemo ga polako odlijepiti i skinuti ko čarapu. Znači, evo ga. To je to. Ta-da! Gotovo! Evo vidite i sami da se za ovaj silikonski kalup nije se ništa zalijepilo. Jeste evo ovako ovdje malecko, ali da sam bila malo paživija ne bi se čak ni to dogodilo. To je to. Naš kuglof spreman je za poslužiti, za konzumaciju. Znači, bit će i ukusniji i efektniji će izgledati. Ako ga još dodatno, ovako malo pospijemo sa
šećerom u prahu. A ako volite baš onako čokoladne nekakve okuse, slobodno vi napravite nekakvu čokoladnu glazuru ili, na primjer, čokoladni ganaš i prelijete ovako preko kuglofa, onako sve fino slijeva čokolada i navalite na njega. Znači, mramorni kuglof, prilično je jednostavan, mogli bismo reći i svakodnevni kolač. Biskvitno tijesto šareno koje idealno paše uz šalicu kave, uz šalicu mlijeka ili čaja za doručak, znači sami odlučite za koju priliku. Ali opet kuglof može biti i jedna svečana slastica, na primjer za Uskrs, za blagdan Uskrsa, najčešće se ne radi puno nekakvih sitnih kolača, eventualno napravimo neki fini kremasti kolač, ako trebate ideju pogledajte kod mene u kategoriji kremasti kolači, ali se obavezno radi barem jedan kuglof, ili onaj sa grožicama, kako sam vam rekla na početku, carski, ili evo, to može biti upravo ovakav, najjednostavniji na svijetu. Nadam se, ljudi, da vam se svidi ovaj video, probajte napraviti kuglof, pišite mi naravno kako vam se to sve skupa svidjelo, naravno, budite s nama i neki sljedeći put, bok svima, vidimo se!